Danas smo se sa kolegama iz 7 klubova koji predstavljaju progresivnu oporbu u Hrvatskom saboru usuglasili da je nužno pristupiti promjenama Ustava Republike Hrvatske na način da pravo žena na izbor uđe u Ustav. Razlog tome je, nažalost, vrlo jednostavan. Ako pogledate što se događa u Americi, u Sjedinjenim Američkim Državama, gdje se promijenila većina u Vrhovnom sudu i ono što je odlučeno prije 50 godina danas dolazi u pitanje, mi naprosto ne želimo dopustiti da se takva situacija dogodi u Hrvatskoj. Želimo da pravo žene na izbor bude čvrsto upisano u Ustav Republike Hrvatske i time želimo osigurati da ga nitko po vlastitom nahođenju ili tumačenju ne želi ili ne može maknuti, promijeniti. Mislimo da je to bitno i u narednih nekoliko dana kroz raspravu i unutar naših stranaka na stranačkim tijelima, ali isto tako sa kolegama iz progresivne oporbe, dogovorit ćemo modalitet na koji način ćemo pristupiti toj promjeni. Kojem ste modalitetu ubliži, da se raspiše, da prikupite potpise za referendum ili s petinom zastupnika pa da ide odmah? Dakle, naveli ste upravo te dvije mogućnosti koje postoje. Jedna mogućnost je kroz Hrvatski sabor da se prikupi podrška, odnosno potpora jedne petine zastupnika i da se u proceduru uputi prijedlog za promjenu Ustava, a drugi je referendum. Ono što mogu reći je da jedna opcija ne isključuje drugu, a po meni ono što je daleko sigurnije je svakako referendum. Međutim, u ovom trenutku, kao što sam rekao, razgovarat ćemo i sa našim kolegama iz oporbe, ali isto tako unutar naših stranaka i onda ćemo se dogovoriti na koji način ćemo tome pristupiti. Navodno razgovarate i o, ili o opozivu ili saslušanju ministra Beroša na Mi u SDP-u smatramo da je nužno pozvati ministra Beroša da dođe na odbor za zdravstvo i da sukladno onome što je propisano u Poslovniku Hrvatskog sabora odgovori na određena pitanja vezana uz svoj rad. A tih pitanja je puno. Danas je sigurno najaktualnije pitanje na koji način se u Hrvatskoj regulira prekid trudnoće, na koji način ministar osigurava da sve žene u Hrvatskoj imaju pravo na adekvatnu zdravstvenu zaštitu, ali to naravno ne isključuje niti pitanja koja će se ticati reforme zdravstva, kontinuiranog porasta dugova u zdravstvu, činjenice da planiramo jedan iznos u proračunu, već nakon 4 mjeseca ga moramo podizati jer ono što je planirano nije bilo dovoljno i u konačnici ministar bi morao biti u stanju odgovoriti na pitanja vezana uz problematične javne nabave u svojem resoru. A koje ste vam cilj bliži, opozivili sa slušanjem? U ovom trenutku mislim da je prvi korak koje je potrebno napraviti, pozvati ministra da dođe pred odbor i odgovori na pitanje. Naravno, ovisno o tome hoće li ministar biti u stanju, hoće li htjeti, hoće li vladajuća većina prihvatiti taj način, odlučit ćemo o daljnjim koracima. Međutim, potpuno je jasno, ako se odbije mogućnost da se dođe na odbor, onda nam ne preostaje ništa drugo nego razgovarati o pokretanju postupka njegovog opoziva. Predsjednik Republike traži od DORH-a utamničenje jednog od ministara, na to premijer izravno naziva glavnu državnu odvjetnicu, je li neko od njih prekršio načelo trodiobe vlasti ili to pritisak na pravosuđe? O tome smo već govorili i jučer ovdje, ali očito ćemo govoriti i u danima koji su pred nama. Predsjednik Republike je govorio o određenim činjenicama koje su već u javnom prostoru. O tome su pisali i brojni hrvatski mediji. O postupanju i pogodovanju ministra u određenim situacijama koje definitivno, barem iz mojeg kuta gledanja, imaju obilježja kaznenog djela. Dakle, predsjednik Republike je o nečemu javno govorio. Predsjednik Vlade, Andrej Plenković, je uzeo telefon u ruke i o tome privatno, bez da iko zna koji je bio sadržaj tog razgovora, zvao glavnu državnu odvjetnicu. Mi smo već imali takve situacije. Sjećate se postupka imenovanja glavne državne odvjetnice gdje su se razgovori prije nego što je vlada odlučila i za koga će stati odvijali u tajnosti. Sjetite se samo situacije kada su predsjednik vlade i glavni državni odvjetnik, tada gospodin Cvitan, imali zajedničku pres konferenciju o jednom slučaju. Dakle, ovdje se radi o kontinuitetu pritiska na pravosuđe od strane Andreja Plenkovića i o tome, barem za mene, nema nikakve dvojbe. Dakle, po što ste rekli, ispada zapravo predsjednik Republike ima pravo tražiti ultimativno uhićenje javno od glavnog državnog odvjetnika i drugog.
Predsjednik Republike ima pravo o tome govoriti, a kao što sam rekao jučer, ponovit ću i danas. Siguran sam da ljudi u Državnom odvjetništvu Republike Hrvatske imaju kapacitet i mogućnost misliti svojom glavom i na temelju onoga što su u postupku utvrdili odlučiti hoće li protiv nekoga pokrenuti formalni kazneni postupak ili ostati na izvidima. I ja se nadam da će oni tako postupati u svim situacijama, a na nama je, kao i na vama, da kada uočimo određene nepravilnosti, o njima javno govorimo. Riječnik je jedna, ali sadržaj toga je druga. Jer ako dovodimo u pitanje mogućnost bilo koga od nas da progovara o određenim aferama, pa i daje njihovu kvalifikaciju, onda u Hrvatsko istraživačko novinarstvo možemo baciti u koš. A mislim da bi to za društvo bila katastrofa. Dobro, jedno je jedna činjenica, drugo je tražite ultimativno nekako uhićenje, utamničenje čak, ali ono što me ipak zanima, onda kad ste već rekli da oni imaju kapaciteta razlikovati, čemu se tu radi, imaju li one kapaciteta odoljeti i pred pritiscima iz Banske Gore? Ja se nadam da imaju. Ja se nadam da imaju, ali uvijek morate voditi računa o jednoj razlici. Tko ima ovlast pokrenuti postupak razrješenja glavnog državnog odvjetnika? Andrej Plenković. Tko ima ovlast predložiti državni proračun i u njemu definirati sredstva za rad državnog odvjetništva? Andrej Plenković. Tko ima ovlast na vladi za pojedini slučaj dodijeliti ekstra sredstva za rad državnog odvjetništva na konkretnom predmetu? Andrej Plenković. Predsjednik Republike, niti saborski zastupnik oporbe, tu mogućnost nema. I zato je velika razlika kad neki koji ima ove poluge nazove i u razgovoru kojem ni vi ni ja nismo mogli svjedočiti, a brojnim izjavama predsjednika Republike ne samo da možemo svjedočiti, nego vi možete i postavljati pitanja o tome da li ćemo biti zadovoljni odgovorom ili ne, to je već druga stvar. Ali to je ta razlika. Ovdje se radi u tajnosti, a ovdje se radi javno. Ovdje imaš polugu da ako nisi zadovoljan reakcijom nešto poduzmeš i reagiraš, ovdje tu polugu nemaš i nemaš ništa drugo osim riječi. I to je ta ključna razlika. Hvala vam. Još jedno pitanje, vjerujete li vi da na bilo kakav način, svojim ponašanjem, djelovanjem, govorom, Zoran Milanović izlazi izvan ustavom zastavljanja okvira? Ustav Republike Hrvatske nije definirao retoriku. Dakle, za ocjenu toga izlazi li neko iz ustavnih okvira ili ne, moramo promatrati djela. A predsjednik Republike svojim djelima ne izlazi iz ustavnih okvira. Hvala.